Dobar dan svima. Ja sam Tomislav Strugačevac, produkt manager u Gaussu. Ukratko ću govoriti o automatizaciji i senzorici u modernoj poljoprivredi, kako pratimo ključne parametre i reagiramo na promjene u stvarnom vremenu. Ukratko ćemo predstaviti što je automatizacija i zašto je ključna, uloga senzora u procesu, te kako se automatizacija implementira kroz ključne korake. Predstavit ćemo naša rješenja za integraciju senzora sa softverom i poslovanjem, te se osvrnuti na najnovije trendove u automatizaciji i praćenju parametara. Automatizacija je ključna jer globalna potražnja za hranom neprestano raste, dok se proizvodnja suočava s ubrzanim promjenama i sve većim zahtjevima za održivošću. Jedan od glavnih izazova su decentralizirani podaci koji su često raspršeni na različitim lokacijama, unutar različitih softvera ili po tisućama Excel tablica, što otežava njihovo objedinjavanje i pravovremenu reakciju. Uz to, mnogi procesi i dalje se obavljaju ručno, što usporava donošenje odluka, povećava potrošnju resursa i smanjuje učinkovitost. Sve to dovodi do rasta troškova, a dodatno ih pogoršavaju klimatske promjene, rast cijena energije i neoptimalno korištenje resursa, poput vode i električne energije. Automatizacija rješava ove probleme optimizacijom procesa i omogućava održiviji pristup proizvodnji. Automatizacija pomaže u suočavanju s modernim izazovima, smanjujući troškove i povećavajući proizvodnju. Omogućuje precizno praćenje i centralizaciju podataka u stvarnom vremenu. Na temelju tih podataka, softver može automatski reagirati na promjene i pokretati aktivnosti unutar proizvodnog procesa. Pravovremena reakcija i kvalitetna analiza dovode do optimizacije resursa, smanjenja troškova i povećanja prinosa. Senzori su ključni za automatizaciju jer omogućuju kontinuirano praćenje parametara u stvarnom vremenu. Imaju različite uloge, uključujući lokacijske, upravljačke, geolokacijske, senzore vlage, zraka i tla, optičke, bio, elektromehaničke, temperaturne, CO2, monoksidne i mehaničke senzore. Proces automatizacije prolazi kroz nekoliko faza. Prvo se s klijentom potpisuje NDA radi zaštite podataka. Slijedi analiza problema, izazova, ciljeva i potreba klijenta. Zatim procjenjujemo postojeću infrastrukturu. U tehničkoj fazi utvrđujemo prisutnost senzora, način upravljanja njima, protokole, hardverske i softverske kapacitete te tehničku razinu proizvodnje. Nakon analize slijedi faza planiranja, gdje definiramo arhitekturu sustava i stvarne scenarije. Postavljamo automatizacijska pravila, procjenjujemo potrebnu opremu, troškove i način integracije u cjeloviti sustav. Instalacija uključuje povezivanje senzora s uređajima, kontrolerima i softverima, koristeći najoptimalniji način prikupljanja podataka. Slijedi konfiguracija softvera, gdje mapiramo senzore, povezujemo ih s lokacijama i definiramo pravila, reakcije i obavijesti prema veličini tvrtke i korisničkim ulogama. Završavamo s testiranjem i puštanjem sustava u rad, uključujući obuku, praćenje te optimizaciju po potrebi. Ključni faktori pri odabiru automatizacijskih rješenja uključuju veličinu sustava, bilo da se radi o malom obiteljskom gospodarstvu ili velikoj industriji. Infrastruktura je također ključna. Koriste li se PLC kontroleri, IoT mreže, bežični sustavi ili integracija sa strojevima i softverima. Svaki slučaj zahtijeva prilagođeni pristup. Financijski resursi igraju veliku ulogu jer ulaganja u opremu variraju, pa je važno prioritizirati rješenja prema ključnim problemima. Na kraju, osoblje i njihove tehničke vještine određuju uspješnu implementaciju i korištenje sustava. Sustav optimizira potrošnju energije i upravljanje opremom, omogućujući praćenje strojeva i imovine u većim proizvodnjama. Protrax se lako integrira s web trgovinom, omogućujući praćenje proizvodnje, automatsku prodaju, primanje narudžbi i njihovu obradu. Sustav se može nadograditi prema potrebama korisnika, pokrivajući sve procese. Za velike korisnike nudi upravljanje održavanjem, planiranje servisa, radnih naloga i dokumentacije, dok logistički korisnici mogu upravljati voznim i strojnim parkom. Umjetna inteligencija donosi impresivne rezultate kada se pravilno implementira, analizira velike količine podataka,
prepoznaje trendove, otkriva odstupanja i optimizira proizvodne procese. Robotika i autonomni sustavi povećavaju učinkovitost proizvodnje. U radu s 3 smjene smanjuju potrebu za ljudskim radom u repetitivnim zadacima, pokrivajući operacije poput sadnje, plijevljenja i berbe. Iako zahtijevaju početno ulaganje, dugoročno smanjuju troškove.